Neka te blagoslovi Gospodin i neka te čuva. Neka te Gospodin licem svojim obasja, milostiv ti bude. Neka pogled svoj Gospodin svrati na te i mir ti donese. Uz Međugorje je vezana jedna mala stvar, ali izrazito rječita i lijepa, fotografije. Vidjeli ste bezbroj lijepih fotografija, bosa stopala na kojima je ostao prah crvene zemlje hercegovačke ili krunica zapela negdje u grmlju ili boje pri zalasku sunca ili Gospino lice, beskonačno lijepih fotografija koji nas vraćaju u vrijeme milosti. Ali se dogodilo nešto važno kad smo dobili fotografiju odozgor, kad smo vidjeli iz drona odozgo kako to izgleda. To više nisu detalji, to je panorama. Na to sam mislio kad sam danas čitao ovo Matejevo evanđelje. Jer ono je kao nekoliko malih, detaljnih, lijepih fotografija. Ali ako ih hoćemo smjestiti u život, onda nam je potrebna panoramska slika. Potrebno vidjeti gdje je to smješteno u Matejevo evanđelju. Jer imamo dva detalja koja su iznimno važna. Riječ je o jednom pismoznancu koji Isusa zove učiteljem i riječ je o drugom učeniku koji ga zove Gospodinom. Isus ima dva različita odgovora ovoj dvojici ljudi. Ali ako hoćemo razumjeti ove detalje, onda nam je potrebno otići malo prije i malo poslije da panoramski vidimo gdje je to Matej smjestio. Malo prije tri stvari, kaže Matej, da je Isus napravio gubavog čovjeka koji je bio prisiljen na izolirani život, je ozdravio i vratio u zajednicu. Onda je nakon toga mu došao satnik, tuđinac, nežidov, i pokazao silno povjerenje u njega. Do te mjere da mi do dana današnjega u Euharistiji ponavljamo satnikove riječi: Gospodine, nisam dostojan da uniđeš pod krov moj, nego samo reci riječi, bit će ozdravljen sluga moj, silno povjerenje. I treća stvar, da Isus dolazi Petrovoj punici, ozdravlja je i ona ustaje i služi. Tri stvari koje nam olakšavaju da razumijemo što se događa u današnjem tekstu. Povratak u zajednicu onih koji su izolirani, silno povjerenje u Božju riječ i škola služenja drugima. I onda odemo iza toga i pogledamo što se tamo nalazi. Tamo ćemo naći odmah nakon ovog teksta smirenu oluju, pa dvojicu opsjednutih iz Gadare koje Isus oslobađa i jednog uzetoga koji ne može sam hodati ni micati se, ali u podnožju stoji teški teret grijeha. Pa ga Isus najprije oslobađa tog tereta da bi mogao stati na noge. Kao da ovi tekstovi kažu da moramo prijeći iz izoliranog života u zajedništvo, da moramo prijeći iz nepovjerenja u povjerenje, da moramo prijeći iz samoživog života u služenje, kako bismo mogli prevladati životne oluje, izložiti se nečistim duhovima i kako bismo bili u stanju
osloboditi se grijeha i živjeti slobodno kao slobodna Božja djeca. To je ta panoramska slika. A unutar nje Matej počinje s tim da Isus naređuje da prijeđu prijeko. Prijeći prijeko u ovom vrlo konkretnom slučaju znači najprije prijeći s jedne strane Genezaretskog jezera na drugu. Ali tu je zapravo sadržan naš život. Svi smo mi pred zadatkom da prijeđemo iz ovog života u drugi. I sa zadatkom koji kaže kako namjeravaš prijeći? Kako namjeravaš prijeći iz jednoga u drugi život? I onda mu dolazi jedan pismoznanac. Pismoznanac je čovjek koji se razumije u pisma. Završio je školu. I kaže mu, učitelju, za tobom ću kamo ti god pošao. Zove ga učiteljem, zato što je on već učitelj i što je vjerojatno u Kristu otkrio nekoga tko zna više. Pa kaže, ako ja budem išao za njim, znat ću još više. Zašto će on htjeti znati više? Mi vidimo iz ovoga što on govori. On samog sebe poziva i on hoće svoje znanje obogatiti. To je neka vrsta prapočetka onoga gdje smo mi danas u zapadnom svijetu došli sa obvezom permanentnog obrazovanja, sa obvezom cjeloživotnog učenja. To nam je puno uho takvih formula. Pozvani smo neprestano učiti, ali pismoznanac hoće učiti da bi on znao i da bi to što zna dijelio drugima. Praktično da bi od toga živio. Ako hoćemo još oštrije reći, on će od svoga znanja Tore, Svetoga pisma, napraviti svoju karijeru. Rast će na društvenoj ljestvici. Rasti će u znanju. To po sebi ništa nije loše. Ali Isus mu kaže, lisice imaju jazbine i ptice nebeske gnjezda. Kao da je pročitao njegovu nakanu. To što ti tražiš je zaštita, kuća, emocije, bilo na zemlji kao lisice koje imaju neku zaštitu, bilo na nebesima kao ptice koje imaju gnjezda, ništa od toga nećeš naći, budeš li išao za mnom. Promašen je put ići za njim ako mislim graditi od tog što od njega učim karijeru. Od znanja, od umijeća, od boljeg znanja od drugih. I kaže mu najvažniju stvar, sin čovječi nema kamo bi glavu naslonio. Budeš li išao za njim, to će biti tvoj put. Ni ti nećeš imati kamo nasloniti glavu. Drugi ne zove samog sebe, nego mu Isus kaže, hajde za mnom. Ali on prije toga kaže, gospodine, dopusti mi da prije odem i pokopam svoga oca. I ovaj čudesni odgovor, hajde za mnom i pusti neka mrtvi pokapaju mrtve. To je čovjek koji nije zvao samog sebe, ali koji Isusa ne zove učitelju kao pismoznanac, nego ga zove gospodinom. On nije otkrio samo nekoga tko zna više i od koga bi njegovo znanje moglo narasti. On je otkrio nekoga tko mu je gospodin života i za kim bi on mogao ići. Ali on još nije slobodan. On bi htio pokopati oca. U Isusovom odgovoru kao da imamo prizvuk one prve zapovijedi s početka Biblije gdje Bog kaže
potrebno je da čovjek ostavi oca i majku da prione uza svoju ženu. Pa je potrebno da čovjek ostavi oca i majku da ide za svojim gospodinom. Kao što je čovjeku potrebno da iziđe iz majčina krila da bi mogao ući u svijet živjeti, tako je potrebno da se odvoji od oca da bi mogao ići za svojim gospodinom, da bude slobodan. I ova škola Pusti mrtve da pokapaju svoje mrtve je važna škola za svakoga tko se odazove ići za njim. Jer iza svakoga od nas stoje mrtve stvari koje nas mogu vezati. Prošla prijateljstva, prošla iskustva, ljudi koji su nas vezali uz prošlost, emocije koje smo imali. Mnoštvo je mrtvih stvari iza nas koje nam ne bi dali da idemo za njim. A mi znamo u Isusovim riječima da kad on kaže idi za mnom, da odzvanja i ono što je on na drugom mjestu rekao, ja sam život. Ne samo da je on živ kao što su živa druga bića, nego je on više od toga. Pa ako ti hoćeš imati puninu života, onda se moraš uvijek iznova odlučivati za život, a ne za smrt. Moraš uvijek iznova puštati da mrtvi pokapaju mrtve, a ti ideš za životom. Kad god ti se pojavi neka emocija koja te vuče u smrt, kao što je osveta, kao što je mržnja, kao što je neprihvaćanje drugih ljudi, moraš uvijek iznova ostaviti to iza sebe i krenuti za životom. Trebaš nositi u sebi svijest da je potrebno da pustiš da mrtvi pokapaju svoje mrtve. I ovdje je slika naše duhovnosti. Mi smo na početku svećeničkih duhovnih vježbi, pa je ovaj tekst kao naručen za nas. Jer se naša duhovnost i sastoji od zahtjeva koji dolazi iz gospodinovih usta, da iziđemo iz izoliranosti i stvaramo zajedništvo, da ne budemo stranci s njime, nego da pokažemo duboko povjerenje prema njegovoj riječi, da naučimo kako služiti drugima, da bismo se mogli izložiti životnoj oluji koja priječi da prijeđemo prijeko, da bismo se mogli izložiti nečistim silama koje druge ljude uvijek drže zarobljene, dopuštaju im slobodu i da bismo mogli driješiti ljude od tereta grijeha koji im i njihov društveni, i njihov emotivni, i njihov tjelesni život čini nepokretnim, uzetim. I da se na koncu vratimo na početak, ovo je nas Matejev tekst kao da diže u visinu, kao da hoće da vidimo panoramski svoj vlastiti život. Mi smo pozvani prijeći prijeko. Kako to planiramo? S kojim snagama? Na koji način? Neminovno je da ćemo jednom svi i svatko od nas pojedinačno prijeći prijeko. Kako i na koji način? Iz ove panoramske perspektive možemo se uvijek pitati, a kako stvari stoje sa mojim životom? Jesam li ja izolirao se od drugih ili sam iz blizine s njim naučio stvarati zajedništvo? Jesam li ja još uvijek stranac u odnosu prema njemu, ne razumijevajući ni njegove riječi, ni njegove geste, kao da je to netko dalek koji govori nepoznatim jezikom, ili sam u sebi otvorio mogućnost povjerenja u njegovu riječ, pa makar je ni ne razumio iz prve. Jesam li naučio, kad pogledam cijeli svoj život, služiti drugima? To su krupna pitanja. Na njih je potrebno odgovoriti. Za njih treba imati vremena. Međugorje je vjerojatno jedno vrlo specifično mjesto koje nam
i kao zajednici i kao pojedincima dopušta da imamo vremena za krupna pitanja i da onda kad krenemo iz njega, prijeđemo prijeko sa sviješću da smo našli odgovore kako se njegovom snagom može prijeći prijeko. Amen.